Gostujući u jednom dnevniku nacionalne TV kuće, na pitanje novinara hoće li podržati ljude koji su radili na kurikulumu, gospodin Milanović jasno, nedvosmisleno i otvoreno rekao: ja sam osobno formirao tu skupinu, gospodin Jokić je bio naš izbor. Dakle, gospodin Milanović je potvrdio ono što Hrast već mjesecima govori, a to je da je ekspertna skupina i gospodin Jokić postavljena od strane politike. Da budem potpuno jasan i da spriječim bilo kakve različite interpretacije, bit ću još konkretniji, znači na pitanje novinara hoće li dati potporu ljudima koji su radili na kurikulumu, znači nije bilo riječi o povjerenstvu strategije, nego upravo o ljudima koji su radili na kurikulu. Gospodin Milanović je izrekao tu rečenicu: ja sam osobno formirao tu skupinu. I onda je objasnio kako je to išlo kronološki. Kaže gospodin Milanović: imali smo strategiju znanosti i obrazovanja, na čelu te grupe je bio profesor Budak. To je tim ljudi kojim sam osobno koordinirao. Znači, gospodin Milanović koordinirao je rad i povjerenstva za izradu strategije. Nakon toga, ponovno dalje citiram riječi gospodina Milanovića, nakon toga je formirana grupa za praćenje provedbe na čelu koje je opet gospodin Budak, kojeg pola godine nisu primili ni Orešković ni ministar obrazovanja. Gospodin Jokić je opet bio naš izbor, kaže gospodin Milanović, ako ga ne žele, neka ga maknu. I još jednom ponavlja, ti ljudi su bili moj izbor. Nakon ovoga pozivam gospodina Željka Jovanovića, gospodina Borisa Jokića, gospodina Nevena Budaka, gospođu Sabinu Glasovac, da se ispričaju hrvatskoj javnosti, jer su je obmanjivali mjesecima tvrdnjama da ekspertna radna skupina nije postavljena od strane politike i da nema veze sa politikom. Jasno je da je gospodin Milanović odabrao te ljude i koordinirao njihov rad u skladu sa svojim političkim preferencijama. Logično je i da njegove političke preferencije nisu identične onima koje ima naša koalicija. Naša koalicija je pokazala širinu i spremnost na suradnju samim time što nije smijenila gospodina Jokića. Dapače, tražili smo da se uključe dodatni stručnjaci, znači mi želimo surađivati sa gospodinom Jokićem. Međutim, kao što znate, gospodin Jokić je to ultimatumom odbio. On se ponaša kao da je SDP još na vlasti, ponaša se isključivo kao što se ponašao SDP na vlasti, u kojem su samo oni smjeli odlučivati i nisu željeli saslušati mišljenja drugih stručnjaka, pogotovo recimo onih iz STEM područja čije je, dakle, djelovanje izrazito potrebno za izlazak Hrvatske iz krize. Dakle, takvoj isključivosti nema mjesta u obrazovanju. Reforma će sigurno ići dalje, ali će u njoj sudjelovati stručnjaci koji su spremni na suradnju i kojima je u prvom planu interes djece, a ne pritisci politički organizirani skupova. Evo, toliko od mene. Naravno, ako želite, možete mi postaviti pitanja. Mislite li da je sutrašnji prosvjed, dakle, striktno politički motiviran, odnosno da je to prosvjed protiv vlade ili je to prosvjed za kriminalitet? Pa evo, ja sam ovdje donio što kruži internetom, znači imate, dakle, forum SDP-a koji ovdje poziva na skup. Zatim imate šeranje po Facebooku, znači forum mladih SDP-a, Hrvatska može bolje, prosvjed protiv podrške cjelovitoj kurikularnoj reformi. Dakle, jasno je da se radi o političkom skupu u kojem SDP želi skupiti nekakve bodove. Uz sam SDP sigurno će na tom skupu biti i udruge iz reforme 112 kojima su uskraćena značajna financijska sredstva kojima su baratali u prošlom mandatu. Ukoliko sutra na prosvjed dođe, ne znam, 20.000 ljudi, kako se spekulira da će biti u Zagrebu, a govori se još puno gradova, je li to ipak poruka vama vladajućima da gospodin Jokić nije trebao otići i da žele kurikularnu reformu? Pa ja mislim da, bar prema najavama, SDP ima i više članova od 20.000, što znači da ako on okupi svoje članove, da će biti tamo više od 20.000 ljudi. A sad je pitanje, znate, kad idete prosvjedovati, bilo bi normalno u demokratskom društvu da prvo na jedan afirmativan način konstruktivno date nekakve svoje primjedbe,
koje su mogle biti izrečene u javnoj raspravi. U javnoj raspravi je bilo malo pohvala samoj kurikularnoj reformi, dakle prevladavale su upravo one primjedbe na to što je do sad učinjeno. Prema tome, očito se radi o jednom destruktivnom pristupu u kojoj se odmah ide prosvjedovati, a bez da se sudjelovalo u javnoj raspravi. Što mislite, samo SDP-ovi članovi? Pa ne, kao što sam rekao, sigurno će sudjelovati i udruge koje su iz platforme 112, koje su već više puta prosvjedovale protiv ove vlade. Mi smo se organizatori jučer ogradili od bilo kakve politike i ustvrdili da ne žele politički aktivizam. Pa gledajte, jedno je što oni deklarativno kažu, a drugo je što radi i što je vidljivo iz ovih dopisa koje kruže internetom, a koje sam vam upravo pokazao. Spomenuli ste baš to vi deklarativno, to je upravo što je gospodin Jokić pregovarao, da on ima deklarativnu podršku vladajućih, ali nema stvarnu podršku. Jeste vi slažete se da je to tako i bilo sa dobrim? Gledajte, on je radio brojne, dakle ono što je on učinio ima brojne nedostatke. I da je on htio afirmativno i konstruktivno surađivati, ne bi imao ništa protiv toga da se ekspertna radna skupina proširi sa još nekim stručnjacima. Dakle, on je očito naviknut na rad da, u kojem je spreman saslušati mišljenja drugih, ali samo ako im je nadređen. Zašto treba uključiti 10 svi ovi sadašnji izabrani javni natječaj? Nisu izabrani javnim natječajem, nego su izabrani javnim pozivom, to je značajno drugačiji institut koji je direktno potpisao ministar Mornar, a ne gospodin Neven Budak, kako je to zakonski, odnosno strategijom propisano, što je još jedan pokazatelj kojim smo već i prije ovih riječi gospodina Milanovića govorili da je ekspertna skupina politički imenovana. Dakle, oni su imenovani javnim pozivom, ali očito su pokazali manjak senzibiliteta za recimo STEM područje, znači matematiku, fiziku, kemiju, biologiju, obzirom da nitko od njih ne dolazi iz tog područja, pa je i logično da ne razumiju važnost tog područja. Bilo li onda možda vaš zahtjev trebao ići u smjeru da se uključi stručnjaci iz STEM područja, jer ovih 10 stručnjaka koji želite uključiti, oni su iz 10 različitih predmeta. Na primjer, mislim da je hrvatski jezik isto tu Nije vjeronauk, ali je hrvatski jest među njima, obzirom da su bili i brojne primjedbe na račun tome kako se pristupalo hrvatskom jeziku, ne samo u kurikulu hrvatskog jezika, ali većina onih koje smo mi predlagali su upravo bili matematika, fizika, kemija, biologija, informatika, dakle druga područja iz tog STEM područja. Pa gledajte, do sad je to radio ministar Mornar, znači što je bilo protupropisno. Znači trebao se raspisati javni natječaj koji bi provodilo upravo povjerenstvo koje je u sklopu strategije usvojio Hrvatski sabor. Vlada i ministar Šuster ima pravo razriješiti i gospodine Jokića i ostale članove ekspertne skupine, oni u principu to nisu činili evo niti danas, niti ovaj cijeli prošli tjedan kako se to događa, kako to objašnjavate? Pa to samo pokazuje da oni žele da gospodin Jokić nastavi raditi, ali u jednom drugačijoj atmosferi. Znači u atmosferi u kojoj neće biti isključivosti ultimatuma, nego u kojoj će se moći priključiti drugi stručnjaci. Još pričano predsjednici rekao, da se vidjela reforma kasni, zato što se vidjela nezainteresiranost i ove vlade i prošle vlade. On je zapravo na taj način htio isto pokazati da reforma nema veze s politikom. Gledajte, prvi koji je kasnio je bio gospodin Jokić. Dakle, pogledajte si zapisnik dakle, Saborskog odbora za obrazovanje, znanost i kulturu u kojem je on najavio da će on, okvir nacionalnog kurikula, biti gotov u rujnu prošle godine. A objavio ga je 16. veljače ove godine, znači sa 5 mjeseci za ostatka. Prema tome, prebacivanje loptice krivice na nekog drugog u ovom slučaju ne pali zato jer su dokumenti vrlo jasni. Još jedna stvar, počele su se javljati škole da se organiziraju izvanredni roditeljski sastanci sutra u 18 sati. Jeste li vi čuli šta o tome? Dobro što javljaju roditelji kao da im se čini da je to povezano s prosim. Nisam čuo za to. Znam, osobno sam otac 5 djece i
dakle, sudjelovao sam na nekim roditeljskim sastancima i moja supruga u kojoj većina roditelja, nažalost, ne zna ništa o ovoj kurikularnoj reformi i slušaju samo ove teške ultimatumske tonove koje idu kroz medije i mislim da to nije dobro. Mislim da trebamo pokazivati spremnost na suradnju i da ne možemo ići tako isključivo kako se išlo do sada. A što je zapravo zamjerate kurikularnoj reformi, osim je li samo ovo što navodno je manje tih STEM područja ili još nešto? Ima puno toga što je u reformi pogrešno, a to nije tema ove tiskane konferencije. O tome su vam govorili brojni akademici i stručnjaci i to je sve navedeno na web stranici u sklopu stručne javne rasprave. Ima li još pitanja? Ok, hvala vam lijepa. Evo, ja sam vam to ispisao, ako hoćete podijeliti. Ako želite i ove od SDP-a pozive.